Protiv nizozemski evropski kup nacija, skupina 2B, prvi iz skupine ide u skupinu A, dakle najvišu skupinu evropskog ragbija. Ono što Hrvatska bi morala napraviti u preostali 40 minuta igre jest da se odlijepi od Nizozemske i pobjedi sa 6 razlike, evo i te tablice. Hrvatska jedina ima još 2 utakmice do kraja, Nizozemcima je ovo zadnja. Dakle, za pobjedu se dobivaju 3 boda, sve je jasno. Hrvatska još 1. svibnja ide u Švedsku, Jönköping, i tamo je za pretpostaviti da će ova Hrvatska to pobijediti, ali ne samo da mora danas pobijediti Nizozemsku Hrvatska, nego tih 6 razlike bi moralo biti kako bi se osigurala igra u najvišem stadiju evropskog ragbija. Najvišem ovom natjecateljskom, jer onih 6 nacija zapravo su vanzemaljci, možemo slobodno reći. Pa to su, mislim, 6 nedodirljivih reprezentacija. To je tradicija preko 100 godina i tamo jedva su pustili Italijane da igraju nakon što je bilo 5 nacija, tako da mislim da tamo to je rezervirano za njih sljedećih, ne znam koliko godina. Ali ova... 1.500.000. Barem. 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 Ali ovo što ste spomenuli, druga i treća skupina po jakosti, to je, ja mislim, naša realnost i tu se treba čim prije ubaciti, tu zadržavati. Da, mali problem cijelog tog natjecanja što, recimo, ovo natjecanje u skupini traje 2 godine, 2 sezone. Nije ono godinu za godinu, nego su 2 sezone, tako da ako se sad ne plasiramo, opet moramo čekati 2 godine. Da, stvar je u tome što oni to natjecanje kombiniraju, Svjetska federacija i Evropska kombiniraju i sa kvalifikacijama za svjetski kup koje traju godinama i to je onda, oni koriste da se te utakmice odigravaju u tu svrhu. Ali budimo realni, u Francuskoj svjetsko prvenstvo, odnosno taj svjetski kup, je bio najgledaniji sportski događaj 2007. sa nekoliko milijardi gledatelja širom svijeta, jer znamo naravno da je ragbi itekako popularan na južnoj poluci, dakle da je Novi Zeland sasvim sigurno zemlja u samom vrhu, Južnoafrička republika, Australija, to sam ujedno rekao i svjetsku ljestvicu kako vode zemlje, dakle tek na 4. mjestu je prva evropska zemlja, to je Francuska, pa Irska, pa onda Argentina, dakle ponovo jedna zemlja iz južne polutke, pa tek onda na 7. mjestu Engleska, pa 8. Wales, 9. Škotska, pa 10. opet južnja Fiji, ali vratimo se mi ovoj utakmici u kojoj Hrvatska trenutačno protiv Nizozemske ima 6-6 nakon 1. poluvremena, nakon, rekao bih, propuštene jedne prilike Nika Jurišića, onog jednog promašaja sa 40 metara, nakon toga 2 pogotka kaznena, ali nikako da Hrvatska oplemeni, da nekako i na semaforu pokaže svoju nadmoć terensku, iako Nizozemci odlično igraju. Nizozemci su taktički sjajno postavili stvar, dakle blatan je teren, teško se kreće i Nizozemci svu svoju snagu baziraju na igri u skupu, na bacanju u aut, jer ni naša igra iz auta baš nije idealna i na svemu tome, dakle na tim taktičkim elementima zapravo Nizozemci su izgradili tu neutralnost tih 6-6. Sudac Donut Frasinanu, Rumunj, nema baš puno posla, nema baš puno neodređenog posla, u ostalom u ragbiju sudac što kaže tako je, igrači to prihvaćaju. Apsolutno, nema tu diskusije, on je, da tako kažem, kralj na igralištu i to je tako. Nema tu puno diskusije, na kraju kraja njegove ovlasti da sankcionira igrače su i u tom pogledu velike i niko mislim da želi se postaviti. A evo sada jedan dobar prodor po lijevoj strani Hrvatske, napokon opet malo osvojenog terena. To je bila zamjena u hrvatskoj reprezentaciji, Marin Antunović je ušao i odmah napravio taj prodor po lijevoj strani. Teško je sada razaznati, možda ovi dresovi koji nisu blatni su zapravo novi, ali ne mogu procijeniti protiv... Dakle, Antunović je ušao umjesto Begovića. Toni Begović je ostao vani, Antunović je učio. Kod Nizozemaca nema opranih dresova, dakle vjerojatno niko ili barem ne vidi. Ušao je i Filipu Jaković. I Filipu Jaković je u Hrvatskoj, tako je. Ali on je već bio na jednom trenutku unutra na onoj brzinskoj promjeni. U sada mala pogreškica Blaževića Vandova koji je ispustio loptu, ali vrlo brzo sudac uočio da je to bilo uzguranje. I Michael Zovko čvrsto drži loptu
raspoređuje, razmišlja naš otvarač što i kako s njom. Brzinska rekonstrukcija događaja i čim Nik Jurišić ima loptu u ruci, zna se da će biti pokušaj udarca prema vratima, ali to je 45 metara daleko. Jest negdje prema sredini, jest puno povoljnije nego što je to bilo na početku utakmice kada ovdje to nije pogodio Nik Jurišić. Ali a nadat ćemo se da ima dovoljna snaga za pogoditi. Da, ovdje se treba još uvijek pušati taj neugodni vjetar. Ništa, držimo fige. Evo ga. Ide. Ne, ide, ide. Ide, ide. Učinilo mi se jednom trenutku da je prošla tik pokraj vratio, ali ovo je odlučan početak drugog poluvremena. Ovako treba početi za Nika Jurišića. 9-6. Ovo je lagano upisivati pogotke u ragbi, sve upisujemo Jurišiću. Sva tri do sadašnja. Bravo, pa neka bude samo tri po tri, nama dosta. Još tri takva i mi sretni zadovolji. Evo i nizozemskog novog igrača, to je Kebe Djehi. Broj 20 je ušao. Ne vidim umjesto koga, to je sad malo teže otkriti. Visoka lopta koja znam koju tamo unijeti vrlo neugodne posljedice ako se krivo odbije, ako prednost dopuste da padne. Ovo je sjajno, sudac je dosudio prednost, ide super i out. Međutim, zašao je u out, ali će sudac vratiti na mjesto prvog prekršaja. Rešetar je ovdje odlično utrčao, pokušao je proći uz out liniju, ali je, evo vidit ćete to još jednom sada, točno sad Rešetar uzeo loptu i odskliza se jednostavno ovdje u autu. Šteta, međutim sudac je vratio loptu na mjesto gdje je pustio prednost. Prše sada Hrvatska još igre. Jakša Lovreta i Denis Puljić su očito taktiku malo promijenili. Ispucavanje je bio pokušaj u aut, međutim spasili su Nizozemci, Reinhold je tamo vratio, ipak je izašla, ali ipak je izašla, kaže sudac. Pa mislim da su sada Puljić i Lovreta dogovorili u slačioni s našim dečkima da koristimo, tako reći, njihovu taktiku iz prvog dijela, da idemo na njihovu stranu, na njihovu polovicu i da tu pokušavamo graditi naše napade. I ovu situaciju, dakle, out, da pokušamo napokon malo bolje tako izvesti. Tako. I opet nije uspjela. Nažalost, takva greška. Nikako da Goran Čulić pogodi pravi trenutak, šteta. I to oni Nizozemci itekako dobro koriste upravo za ovakve situacije. Sad je ponovo izbačena lopta. Nažalost, ponovo na cestu, valjda će ju neki dobronamjernik vratiti. Treba reći da su out i skram nekakvi osnovni elementi igre iz kojih igra počinje. I ako nemaš sigurno osvojenu loptu u takvim situacijama, jako teško igrati, jako teško napredovati i graditi svoje napade. A nažalost Hrvatska to u prvom poluvremenu nije imala, a očito evo iz auta nema ni dalje. Slučajno se, rekao bih, odbila do hrvatskih igrača. Lopta i veće za Nizozemce. Malo grublje to sad Jordi Bonov oteo našim igračima. To se zanimljivo kad za igrača u ragbiju koji se bavi fotomodelstvom. On je fotomodel, zanimljivo. Možda bi sad bio najzanimljiviji fotomodel. Pa da, evo ga, možda, on je najblatniji, evo, broj 6. Upravo je u kadru ovdje, prvi. Možda, da, možda. Za neki deterđent ili ne znam. Dobra lopta. Sad samo treba pametno odigrati prema naprijed, osvojiti što više prostora. Pokazuju nizozemske klupe da je ovo bila lopta prema naprijed, ali sudac se ne obazire na to. Namjerno je igrač nizozemske presjekao loptu, namjerno je njome igrao naprijed, tako da je kažen, zato kažen je udar za Hrvatsku. Dobra pozicija za osvojiti dosta prostora, ubaciti u auto, osvojiti ga naravno i graditi napad. Da ćemo vidjeti odluku.
Ili možda ponovo pokušati udariti. Ne, neće biti, neće to biti Niki Juričić. Idu na prostor. I dobra je to odluka, jer je skroz iz konca. Ne bi to baš bilo pretjerano pametno. Lopta je vani, evo jedno 15 metara sasvim sigurno. Međutim, šta, opet je to auto, opet je to ona pozicija u kojoj Nizozemci odlično postavljaju svoju liniju. I da vidimo sada Gorana Čulića, a vjerojatno više jedno 20. put u današnjoj utakmici. Napokon dobra lopta, napokon dobra lopta. Fino se razvija tamo prema desnoj strani. Može li biti prodora? 5 metara su ušli, to je dobro, igrači Hrvatske. Evo ga sada Tvrdić, ali bez prave realizacije. Ante Olujić je bio na tom mjestu, ali već prije njega Busman na pravo mjesto i lopta za Nizozemce. Malo ishitrena odluka našeg igrača broj 9. Ali čini mi se da ima sad puno više pokretljivosti i kod nas, što je dobro da se ponovo pokuša stvoriti barem onih nužnih 6 poena prednosti. Pa da se onda iz toga na neki način gradi daljnja igra. Jer sada Hrvatska vodi, ali vodi s nedovoljni 3 poena prednosti. Fina lopta. Oj, oj. Pao je Grubišić, Duje Grubišić, ali evo ga na vrijeme je to sve obnovio. Bravo, Duje Grubišić. Nadin centar, prvi centar. Nećemo spominjati male prilike, nismo ništa. Ne, ja nisam ništa. Ništa, apsolutno sve čisto. Kod dresa. Jes da je vidio trener Nizozemske da je počeo skakati tu sa strane, ali... Izmjena. Učić je Saša Sljepčević. Da vidimo ko izlazi van. Je li to Borozan? Je, Mate Borozan izlazi van. Sljepčević je u igri. Mate Borozan, desni stup, igrač Nade. Ulazi Saša Sljepčević, također stup, također igrač Nade. Sad je strašno važno prave izmjene u pravom trenutku napraviti da bi se zadržala ova još uvijek živost hrvatske reprezentacije, ovo trčanje, pokušaj napada, kad bi se još dogodilo koje polaganje. Imaš vremena. Ima dovoljno. A mislim da je ovo bila taktika našeg slučnog vodstva ubaciti fizički jače igrače u drugom poluvremenu. Evo, Nizozemci ponovo dobro izvode taj aut. Ponovo je tamo Buburuzan, bivši Rumunj, a sada Nizozemac. To dobro napravio. On se bar može sa sucem razgovarati. Ivica Šimić, ako se dobro vidimo od ovog blaka, ne vidimo li to broj 6 ili broj 8, ali mislim da je udaren, da je ostao bez zraka. Inicira li to Šimić ili Blažević? Šimić. Lakše ovako kada krene lice. Ostao bi u jednom trenutku bez zraka u ovaj gužvi, očito sad ćemo mi to provjeriti, je Šimiće. Ide Hrvatska dalje. I još jedan aut za Hrvatsku. Naravno u autu, moramo malo pojasniti, ne smije igrač bacati izrazito na lijevo ili desnu stranu. Da, igrač ubaci loptu u sredinu. Naravno,
suigrači, odnosno momčad koja ubacuje, zna šta će napraviti. Da, dakle, može igrači, prebaciti igrači, igrači koji skaču po loptu znaju kuda će lopta biti upućena, a na protivniku je da to prepozna i da proba napast u takvoj situaciji, da proba osvojiti loptu. U mnogo situacija kada je lopta sigurna za protivnika, ni ne pokušava se skakati, nego nakon što igrač s loptom doskoči, proba se odgurati i na taj način spriječiti dalji napad ekipe. I ponovo, slobodno mogu reći, prednost za nizozemski skup. Stvarno su teži, jači, sigurniji u skupu Nizozemci. Evo sada nizozemskog pokušaja, dobar pokušaj. Ovo treba hitno zaustaviti, malo i sreće je bilo. Ide sada Linksma. Links mu treba zaustaviti, Links mu ide prema polaganju. Ovo je iznimno puno metara sada osvojila Nizozemska. Evo ga sada i Bonofa, ali ima loptu Hrvatska. Out. Međutim, sudac je prije toga već nešto vidio. Uspjeli su naći napraviti kontra, međutim prije nego što je našim igračima ispala lopta naprijed, ispala je Nizozemcima, tako da je sudac vratio ubacivanje u zatvoreni skup za našu ekipu. Da vidimo, možda ćemo vidjeti ko je ovdje dobio udarac. To je zanimljivost ovakvih jajestih lopti, nikad ne znate kako će se odbiti. Ovo je bilo dosta dugo dok Ivan Šuta, igrač mladosti, inače nije spriječio ovaj prodor. Evo ga, tu sad vidimo i Bonofa. Još uvijek i tu, evo tu je ono, onaj udarac bio, čini mi se, zbog kojeg i dalje leži. Ne, sad se već ustao Čulić. Ali nije baš dobro ovako blizu hrvatskom golu imati skup. Hrvatskoj liniji pogotka imati skup. Pomoć iz Karla Banksa. I sad je sve u redu, svi su oporavljeni. Alica Fabijanić, fizioterapeut, je vrlo brzo vratila Karla Banksa u igru. Sada treba sigurna lopta u skupu. Sad se treba spasiti na brzinu. Jako dobar skup Nizozemske gdje su nas uspjeli pregurati i osvojiti loptu na naše ubacivanje. I sudac sada... Ubacivanje za Nizozemce. Ubacivanje za Nizozemce nije dobro. Nikako nije dobro. Ono što smo priželjkivali, a to je polaganje Hrvatske, moglo bi se dogoditi da bude baš obratno. Jači su jači Nizozemci, imaju očito dobro razrađen taj sustav i evo sada i Nizozemci, tih 30-ak nizozemskih navijača, dobro osjeća dobru priliku za Nizozemsku. Opasno je, lopta ide van, ponovo je to Bonof. Dobar skup naših. Sad naši to drže točno na istoj udaljenosti. Sad je malo teže višta vidjeti ovdje, pa i pričati. Zahvaljujući neodgovornim navijačima. Ako čovjek uopće može nazvat navijačima. I još uvijek čista situacija zapravo za Nizozemce. Kazneni udarac za Nizozemsku, vidjet ćemo što će oni odlučiti sada napraviti u ovoj situaciji. Ovo je jako iz kosa. Međutim, na 5 metara od naše linije zgoditka, tako da ćemo vidjeti što će sad oni odlučiti. Što se zapravo ovdje najpametnije odlučiti? Pa, mnoge ekipe, kao što je ovo danas Nizozemska, koje su dominantne u zatvorenom skupu ili u lautu odlučuju, ili će igrati zatvoreni skup, ili će
ispucati loptu out i pokušati osvojiti iz auta i iz te situacije napasti. Međutim, sad ćemo vidjeti iz njega. Da, očito je ovo. Ali u kakvoj formi je danas njihov igrač koji puca na gol, on može se dogoditi i ta odluka. Evo, odlučio se za zatvoreni skup, sad ćemo vidjeti. Da, tu su najjači, to je. Tu su najjači, jer kažem, evo, koliko ste rekli, broj 3 je 130 kila i statički vrlo jak, treba to sve pomoći. Ne vidi se na njemu, baš da, evo. Da. Odmah, u prvi dodir, jednostavno, tako. Oni niču na skup. Tako. Uguravaju jednostavno loptu prema liniji pogotka. Nije dobro. Lopta je vrlo blizu onoj liniji pogotka. Evo sada Nizozemci čistu situaciju imaju. Rešitar je to na trenutak spriječio, pa je tu onda i Zovko. Malo su ih uspjeli odvratiti od situacije. Sad samo ne bi bilo dobro nikakav ni udarac kazneni slučajno da sudac dosudi. Jel ovo idealna situacija? Ali Nizozemci drže loptu. Morat će sudac riješiti ovu zavrzlamu vrlo skoro. Evo ga, ide onaj Reinhold. 130 kila čovjek ima. Trojica trebaju da ga zaustave. Još uvijek je to metar i pol, dva od linije pogotka. Prednost za Nizozemsku. Skroz je tamo lijevo otišao napad Nizozemske. I dobro reagiraju u obrani hrvatski igrači. Mislim da je to bio Ivan Šuta koji je spriječio uopće ovaj pokušaj Šefera. Ali... Međutim, vratio je sudac na prekršaj i dosudio kazni udarac za Nizozemsku. Odlučili se pucati na gol. Ovo je idealna pozicija, mislim, ne može biti. Da, jako dobro su se naši branili, međutim napravili su grešku, vjerojatno zadržavajući nepropisnu loptu. Ovo je čista situacija za Werta. A kad je tako čista situacija, onda nema druge nego kazati 9-9. Šteta. Opet iz početka. Sve manje vremena, sve je teže napraviti tih 6 poena razlike. 18-12 bilo je u Nizozemskoj. Nema predaje. Apsolutno nikako. Već su naši dotrčali tamo gdje trebaju biti, to je dobro. To je samo pokazatelj da volja, želja i snaga još postoji. Uhvatio je loptu Nik Jurišić sam je, ali sudac je prije toga već dosudio. Je li to kazneni udarac? Kazneni udarac za Nizozemsku, jer je naš igrač, mislim da je Banks bio tu u situaciju, da je bio u takozvanom offside-u. Puno danas osnovnih i nepotrebnih grešaka i prevelik broj kaznenih udaraca, nepotrebno napravljenih od naše strane. Da, to je ta silna želja da se po ovom teškom terenu zapravo dobije utakmica. I naravno da se jako, jako puno griješilo s onim ulascima, možda par centimetara ispred putanje lopte pa do izbacivanja iz auta. A u skupu je definitivno Nizozemska jača momčad. Odlična lopta, sudac sudi da se dalje igra. I sada Nizozemci... Ispala lopta napred, srećem. Ispada im lopta, gube loptu. Filip Ujaković na mjestu. Ponovo je netko od igrača napravio nekakav prekršaj u igri, nedozvoljen, tako da se opet se suci pomoćni došli na jedan briefing kod glavnog da vidi se što se dogodilo. To se točno dogodilo, evo, vidi se tu i ovi usporeni snimci.
ali dva ili tri sada sudara, pitanje kojeg su procijenili pomoćni suci kao onoga za kazneni udarac. Na drugoj strani se, ja mislim, Banks naguravao sa jednim od nizanskih igrača, a međutim vidjet ćemo što će odlučiti ko je započeo, da tako kažem. Rešitelj. Ima puno posla Alica Fabijanić. Sve će to riješiti. Zlatne ruke. Siguran. Zlatne ruke Alice. Još jedan Nizozemac izlazi van. Zvali smo već iz oko dogovorena. Učić je, to još vidim, Leon Kunen, jer mu je dres čist. Ali ovaj koji izlazi zbog goleme količine blata na njemu je vrlo teško procijeniti tko je. Nažalost, ovo svede na mlin Nizozemcima, u usporavanje igre i zadržavanje. Jako dobar napad naši. Fino organizirano, međutim, malo prerano, to je izbačeno, ipak sreća sada za Hrvatsku. Odlična lopta se pogodila tamo. Pokušava Šuta zadržati to zajedno sa Jurišićem. I dalje ide Hrvatska. Vredno za Hrvatsku. Trebalo bi ovo moć proći. Dobra lopta! Dobra lopta! Fina lopta je trčao Čulić. I sada ovo je čista situacija za Hrvatsku. Tamo je već i Sljepčević, Čulić. Ko ima loptu? Čulić još uvijek drži loptu. To je najvažnije. To je samo kontrolirati sada i strpljivo. Vidjeti sada. Kome će dodati Tvrdić? Ima li tu prodora? Ima. Bajen Banks pokušava. Odvukli su se malo više van naši. Došao i Rešetar pokušati spriječiti Nizozemce da nas odguraju. Što će reći sudac? Prvo će razmotriti situaciju. Konzultacije sa strane, sa asistentom. Pogledajmo to još jednom i usporeno. Odlična je bila akcija. Zaista sjajna akcija. Napokon je Hrvatska odigrala ono što smo čekali u prvom poluvremenu. Dakle, jednu organiziranu akciju. Akciju u kojoj točno svaki igrač zna kut koji ide. Čulić je ovdje bio. Rešetar je odmah dotrčao da ne bi bilo... Jako dobro su stvorili igrača više, čovjeka više. Ali su... Evo, pogledajte. Možda pola metra od linije pogotka se to sve događa. Šteta. I šta su suci zaključili? Ponovo konsultacije sa Tončim Buzovim, našim kapetanom. Ne izgleda dobro. Čim se ovako konsultira? Da. Ali da se udio je zatvoreni skup za Hrvatsku, što je u cijeloj priči jako dobro. Ovo bi sad morali naši igrači prepoznati kao jedna od rijetkih prilika da dođu do 5 vodova polaganjem. Ubacio loptu tamo Tvrdić, odmah se ide na desnu stranu, međutim Nizozemci su to pročitali. Kako je sad ovo brzo napravljeno, i to je dobro da je brzo napravljeno, jer u dužem vijećanju oko skupa Nizozemci imaju prednost. Ponovo skup. Sve je to blizu gola. Kad bi se dogodio sada tu negdje na sredini neki kazneni udarac, ne bi bilo loše. Mislim da naši definitivno gledaju za postizanje zgoditka. Jer sad već i vrijeme nam curi, a rezultat nije na našoj strani za sada. Da. To je definitivno jedno polaganje, pa pretvaranje bi stvorilo tu bitnu prednost koju Hrvatska traži. Puno ima tih dogovora, puno ima taktike.
puno ima pregovora ko će gdje kamo. Nizozemci naravno da koriste čak i ove kratke prekide da bi liječnik ušao, da bi još malo zadržali pa sve. Još jedan udarac je ovdje. Simpatično zgleda kad ga pitaju koliko prsti joj vidi, ali... Ali poznavajući ih sigurno će reći idemo dalje, ajmo odmah. A treba opet spomenuti da su uvjeti su ovako možda ne izgleda, ali prilično teški, ovo je jako mekan teren. Da, ja sam bio prije dolje, stvarno je teško hodati po tom terenu, a kamoli igrati ragbi. Saša Cipćević je bio ono inače na zemlji, sve je u redu, igra dalje, skup je postavljen. Ima li tu prolaza? Teško, Nizozemci su brzi i Nizozemci znaju da kad bi sada bilo polaganje, da bi se teško izvukli van. Evo ga! I to u idealnoj poziciji, na idealnom mjestu za pretvaranje. Je li to bio Zovko? Mislim da je Filipu Jaković. Ili Filipu Jaković. Filipu Jaković, jes? Sretno se lopta odbila. Filipu Jaković. Dakle, i još ovo pretvaranje, mislim da ne bi smjelo sada biti problema. Osim naravno nama za dišne putove, jer... Razdragani stvoritelji dima su ga stvorili opet uz naš komentatorsku poziciju. Prekrasno se lopta odbila, pogledajmo to još jednom. Fino je pokušao Jurišić i sada i pretvaranje je pretvoreno. Sad se lakše diše. I sad treba u preostalom vremenu sačuvati ovu prednost. Sad je to prednost koju Hrvatska je tražila, koju je Hrvatska lovila, koju je Hrvatska napokon ulovila. 16-9 u drugom poluvremenu, jedna jedina prava akcija, dugo je trajala, ali je realizirana. Ali mislim da treba ih sad ići po još, mislim da je sad... Naravno, ne smiju stati. Nizozemci sada idu po minimalno jedno kazneni udarac, minimalno 3 poena im sada treba. To se sad upravo i dogodilo, kazneni udarac za Nizozemsku. Baš odmah. Naši igrači su nehotice napravili blok za svog igrača koji je trčao prema napred. Međutim, sudac je procijenio da je to bilo namjerno i evo, kazneni udarac za Nizozemsku. Aj. Odmah, baš kazneni udarac. Nije dobra. Ali ne idu na pucanje, nego idu na out. I pokušaj približavanja liniji pogotka Hrvatske. Ponovo teška situacija za Hrvatsku. 16-9, rezultat je tu. 10 minuta, Hrvatska još mora izdržati ove utakmice. Bez da dobije pogodak, bez da posustane. Neće to biti lako. Uhvatili su čistu loptu iz auta, formirali su formaciju da mogu gurat naše igrače prema svom prostoru zaritak, međutim lopta im je ispala u jednom trenutku i sad moraju se tako reći pregrupirati i odlučiti što će dalje. Jako dobra obrana naša. Ne izlazi lopta za sada. Evo je, ali malo sreće. Ispala je lopta naprijed, malo sreće i kontra napad. Ide Hrvatska. Hoće li biti sreće sada i u ovom pokrivanju da što prije spriječe prolazak prema naprijed. Izgleda da. Love Nizozemci odmah brzo kao hitno pokrivaju i... Ponovo kazna za Nizozemsku. Ponovo kazneni udarac, ali ovo je sada jedna pozicija koja nije baš pretjerano obećavajuća za Hrvatsku. Evo i nizozemskog trenera Jeremija Freina, dosta je nervozan.
Pa za njih je isto veliki, naravno ogroman ulog u ovoj utakmici. Tako da... A pričao sam nešto o razvoju i broju klubova u Hrvatskoj i u Nizozemskoj. Hrvatska ima 20 klubova, u Nizozemskoj 92 kluba. U Hrvatskoj rugby igra 2000 igrača, u Nizozemskoj 9000 igrača. Dakle, dosta jaki pokazatelj o čemu se radi. Ali ova je situacija za Werta vrlo otvorena, vrlo čista, vrlo dobra. Ništa promašeno. Nije bilo gol. Nije bilo kroz rašlje. Veliki pritisak je bio na igraču Nizozemske, što se vidilo. Jedno metar, metar i pol s lijeve strane. Ali i kiša je počela, možda ga je to na trenutak zbunilo. Dobra lopta, međutim Nizozemci ulove, nije išla prema autu. Sada svi manje više pogledavaju na satove i jedni i drugi. Hrvatska mora ovo sačuvati, a Nizozemskoj treba minimalno 3 poena ili teoretski 2, ali to je teško ostvariti iz igre. Evo i Lovrete i Puljiza, vrlo nervozni, nije ni čudo. Ma ja mislim da oni traže isto od naših igrača da udarcima nogom pređu na protivničku stranu. Velika želja. Da, lako je htjeti, malo je teže to realizirati. Nizozemci su sad počeli gristi do kraja. Sprema se još jedna izmjena kod nas. Špiro Matić je spreman, ali i kod Nizozemaca. Nizozemci su sada stisnuli i to vrlo žestoko. I njima ova pobjeda ili poraz manje od 6 razlike garantira ulazak u A ligu. Mislim da i dalje oni idu na napad i pokušavaju dovesti naše igrače u situaciju da naprave neki prekršaj za kazneni udarac, jer njima 3 boda naravno igra. Evo sada naš skup fino gura. Ajde da i to vidimo, to je isto lijepo vidjeti, ali Nizozemci sada razvijaju na desnu stranu. Ušao je Cornelis. Ide sada i Linksma. Pa Cornelis. Neugodno, vraća se lopta tamo do Busimana. A, pala je lopta napred. Međutim, sve ćemo vidjeti što je vratio. Kazneni udarac. Nedozvoljen položaj naših igrača u obrani. Možda čujete Oluja, Oluja to nije da dolazi Oluja u Splitu, nego treneri iz klupe Olujiću viču za neku očito krivu prosudbu. Pitam ga da je sve u redu, da može nastaviti, samo je rekao da može, palac gore. Iznimno bitan aut, ponovo su Nizozemci ulovili i guraju sada prema našoj liniji pogotka. Neugodno, neugodno, vrlo neugodno. Sudac prekida. Kasna za Nizozemsku. Naši igrači su nedozvoljeno srušili su postavljenu formaciju Nizozemske dok je ona gurala prema našem prostoru izvodika, što je nedozvoljeno. Mislim da bi naši igrači igrači stvarno morali paziti sad i koncentraciju u obrani da napravi neku glupu grešku ili kaznu. Ali ovo je iznimno teška situacija za Hrvatsku. Naime, Nizozemci nakon autova su puno bolji.
a trenutno su od linije pogotka udaljeni, pa rekao bih 2 metra, nema više od 2 metra. Dakle, za njih je to idealna pozicija. Evo, još jednom love, bez problema, naši čak nisu ni skočili. Naši su svjesni da ne mogu osvojiti loptu skačući na loptu, nego su se koncentrirali na pregoravanje protivnika na njihovu stranu. I sada je to skroz negdje na crti. Ne daju naši obrambeni igrači da neko uđe od Nizozemaca iza linije pogotka. Ne daju i dalje, ali to se sve događa na centimetar tamo od linije pogotka i visi u zraku taj pogodak. Morao bi neko uhvatiti loptu, iznijeti i izbaciti, a to nije lagano. Kraj ovako teški i vrlo spremnih Nizozemaca za prebaciti našu obranu. Dobro pokrivaju naši. Dobro su pokrivali naši, čim sam to rekao. Prošao je tamo Bonov i položio loptu u liniju pogotka. Mislim da je time završena i nada Hrvatske da može proći dalje. Još će biti i pretvaranje. Pogledamo to još jednom. Evo ga, prolazi i polaže loptu. Previše promašenih obaranja u našoj obrani i igrač nije znači uspio ući u naš prostor. Šteta. I još pretvaranje. Nije baš idealna pozicija, ali vidjeli smo da Vert zna to pogoditi, da može to pogoditi. Mora biti naime pretvaranje u liniji tamo gdje je i položena lopta, ali može izvući igrač dovoljno daleko koliko god mu to treba. Igrač može izvući loptu koliko god želi da si poveća kut udarca. A opet nije dobro predaleko ili onda predaleko. Tako, trebamo na puno više snage, onda gubili na preciznosti. Prošli put je promašio Vert, sada. Sada je promašio ponovo. Kraj. Ali je gotovo. Čalas, kraj. Da, nije ni bilo bitno da pogodi bilo što drugo. Sudac je odigrao do kraja fair i korektno. Pustio je naravno ono što je morao pustiti po pravilniku i odsvirao kraj utakmice. Šteta. Ništa drugo ne možemo reći nego Hrvatska imala šansu, želju, volju, imala je dobru spremu, međutim nije prošla. To je tako. Pa velika šteta, jer imali su igru, imali su inicijativu u većem dijelu utakmice, međutim mislim da onim formacijama o čem smo pričali, formacija auta, formacija zatvorenog skupa, da su tu danas bili znatno loši od Nizozemaca. Mislim da je tu ključ njihove pobjede. Hrvatska je pobjedila, to isto ne treba smetnuti s uma, nije pobjegla s onom razlikom koja je trebala da osvoji prvo mjesto. Sljedećih dvije sezone ponovo će Hrvatska biti u ovoj skupini, ali spremna za velika djela, to je sasvim sigurno. S pljeskom će ispratiti ova publika ovdje koja se okupila na starom placu hrvatske reprezentativce, a vama, poštovani gledatelji, lijep pozdrav iz Splita, gospodine Bartoliću, hvala i vama. Molim lijepo, lijep pozdrav, doviđenja.